U Živinicama je otvorena fabrika za proizvodnju dijelova za vatrogasna vozila. Njemačka firma proizvela je novi prototip vozila HLF-20 na šasiji Volva, te je u proizvodnju konstrukcije vozila uključila bosansku radnu snagu. Zahvaljujući lokalnom privredniku, građani Živinica dobili su još jednu fabriku u svom okruženju. Riječ je o proizvodnji dijelova za vatrogasna vozila koje njemačka firma Lentner distribuira širom Evrope i svijeta. U Tuzlanskom kantonu se u posljednje 3 godine stalno bilježi rast zaposlenih kao i izvoz. Razvoj podrazumijeva odgovornost, uređenje poslovnih zona, inovativnost i opredjeljenost ka izvozu. Živinička firma proizvodi konstrukcije za 13 vrsta vatrogasnih vozila, a danas je za sve prisutne prezentovano prvo vozilo sklopljeno na ovom mjestu u vrijednosti 638.000 eura sa kompletnom pratećom opremom koje vatrogasno vozilo treba da ima.